Dobar večer. Znači, nastavljamo sa izvješćem iz Washingtona gdje se održavala jedna kršćanska konferencija vezano uz obranu progonjenih kršćana. Znači, bio sam prije kratkog vremena u Washingtonu na konferenciji koja je organizirala Billy Grahamova evangelizacijska organizacija. Billy Graham je jedan poznati propovjednik i evanđelist. I njegov sin Franklin Graham, koji sada to sad vodi, je okupio iz 130 država 600 propovjednika kako bi se čulo svjedočanstva iz zemalja u kojima su kršćani progonjeni, u kojima znači postoji određena razina progonstva. To znači da ili su ljudi zbog svoje vjere ubijani, ili su zatvarani, progonjeni i hvala. Ili na drugi način pravnim metodama nekakvim sprječavani da se evanđelje širi. I koliko vas otprilike nije bilo prošli puta, pa samo da znam, dobro, skoro pola. Onda ćemo ovako, evo, pogledat ćemo sad najprije na početku jedan kratki video samo o povijesnom pregledu progonstava što se tiče kršćanstva, pa ćemo nakon toga se fokusirati na neke priče koje nisam mogao zadnji puta iznijeti, a ovaj drugi, to jest prvi dio od prošli puta, ćete moći pogledati na snimljen na video. Može? Evo, idemo na prvi video. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress, or persecution or famine, or nakedness or danger or sword? For decades, the minority Christians of Sudan have been tormented. Hundreds of churches have been destroyed and believers have been killed by the millions. Christians have been jailed. You can see Christians have been tortured. I lost my mother, brothers and sisters. We have lost a lot of friends. My name is not important. I suffered for Christ, and my suffering has led me to learn so many things. In this country, it's very difficult to be a Christian. When I was persecuted, I was in prison. There was no lawyer, there was no friend. There was nobody. I have to ask the difficult questions. God, where are you? Why is this happening? Face a lot of torture, suffering. Every moment they torture me, hate grow in my heart. And because I am angry, it fuels the anger in the hearts of these officers to even torture me more. Days become longer, nights become longer. But as days passed and I was beaten up, I was bleeding, I was on the floor. I said, God, if I have to suffer for you, I just don't want to die with hate. To die hating is just, it's worthless. I want to be free. I decided to pray to God to give me a miracle of love, and I don't have to live in two prisons, prison physically and in prison spiritually.
he just affirmed to me that I am with you. I'm suffering with you too in prison. And with that, God opened his heart to me. I decided to choose the Jesus way, just to love them even when they don't deserve it. I begin to speak to everyone in the prison. They beat me more and they torture me more. When the evil attacked me, they faced the love of God. And when they go through the love of God, the power of the evil cools down. When we are persecuted, we still have to love those who persecute us, because it is not about us. It is about Jesus Christ. Many of us might say, we don't have the energy. We don't have the strength to love these people. But I would say, just like God did it for me, you can ask him to give you the strength, to give us the miracle to love them. Dobro, evo za sve one koji ne mogu pratiti na engleskom, ukratko. Znači, kaže da je progonstvo kršćanstva započelo zapravo sa progonstvom Sina Božjega, koji je bio prvi mučenik koji je ubijen, znači onaj naš utemeljitelj vjere i kršćanskog puta je prvi bio zbog svog naučavanja i života i onog što je donio, ubijen zbog svoje vjere. I onda možemo gledati da je to tako se nastavilo i sa Stjepanom, pa sa apostolima. Većina od njih je ili ubijena, ili zatvarana, mučena, prebijena. Tako da kršćanstvo od samog početka ima to obilježje da mu se protive jako. I kaže da su u tom razdoblju, da je bilo, ono što je bilo začuđujuće, je da je broj kršćana rastao. Obično kada nešto spriječavaš, suprotstavljaš se, kažnjavaš, onda se to nekako povlači. Međutim, broj kršćana je rastao i nisu se odricali Mesije. Znači, nisu, s njegovim imenom na ustima su bili spremni umrijeti u mukama i to nije bilo nikako jasno mučiteljima. I te tisuće nekakvi ili desetine ili stotine mučenika su postajali desetine tisuća, stotine tisuća ili danas milijuni kršćana. I u ove 2000 godina nije se puno promijenilo. Samo ovisi u kojem razdoblju i u kojim zemljama se tretiralo kršćanstvo. Ja znam da kad sam slušao recimo o tome, danas kada dođete u neke afričke zemlje, nema progonstava, da pače, sve je otvoreno za kršćanstvo. Međutim, kada su tek došli, onda je bilo ogromno i ogromno progonstvo i prvi misionari i prvi kršćani su pobijeni. Tako recimo u Ugandi, u kojoj sam bio često, i upoznao tamo nekakvu povijest širenja evanđelja u Ugandi. Imate crkvu koja je sagrađena na mjestu gdje je prvih 17 mladića koji su se obratili spaljeno. Dakle, uvijek je sijano na isti način. Ispričat ću vam jedno svjedočanstvo koje sam čuo tamo vezano za kineski bokserski ustanak. To je bilo, ili mi bi trebali reći u stvari, boksački ustanak. Znači, početkom 20. stoljeća nastao je jedan snažan pokret reakcije na strani utjecaj na kolonijalizam u Kini. Dakle, oni su se suprotstavljali Britancima. I htjeli su ih izbaciti na svaki način. I nastalo je veliko nasilje. Znači, ubijali su strance i tjerali ih van. Uništavali su imovinu. Na svaki način se, znači, to događalo. Zvali su ih strani đavoli. I smatrali su da im se donosi tuđa religija. Izjednačavali su one koji su ih zaista ekonomski iskorištavali sa onima koji su im došli donijeti evanđelje. I jako puno ljudi u to vrijeme pobjeglo, otišlo i zemlja je bila pusta. Izgledalo je kao da neće više biti ništa od kršćanstva. To me možete čitati u knjizi Nebeski čovjek od brata Juna koji priča o tome šta se događalo nakon tog razdoblja. Kako je zapravo došlo do jednog potpunog očaja. Danas imamo
milijuna nanovo rođenih kršćana u Kini. Slava Bogu, jel? Znači, bio je to težak proces, ali on je donio onu punu žetvu, a to je da jednom narodu bude navješteno evanđelje. I između ostalo, kad su potirali strance, onda su u školi, stavili su na prag škole da vide ko je zaražen od kineske djece. I onda su stavili na prag križ i rekli su da od učenika su tražili da svaki koji ulazi u školu ujutro, da treba stati na taj križ kao znak da prezire i gadi mu se Isus Krist i ono što se propovijeda od strane tih misionara. I da oni koji budu stali na taj način, neka slobodno dalje idu u školu, a ko bude preskočio i ne bude bio spreman stati na to, da će biti kažnjen, oštro. Jel? I onda je došlo je sedmero učenika i svi su lijepo stali na to i ušli u razred. Jel? I onda je došla jedna djevojčica od nekakvih 10 godina, ako sam dobro zapamtio, i nije htjela stati, preskočila. I oni su joj rekli, ali mi ćemo te ubiti ako nećeš stati. I ona nije stala. I ubili su je. Razumijete? Zahvaljujući takvim stvarima je kršćanstvo opstalo na mjestima gdje se pokušalo iskorijeniti. I ono pitanje koje je glavno pitanje zapravo koje se javlja kod kršćana kada se takve stvari događaju je zašto Bog to dopušta? Znači zašto Bog dopušta da nekakve žene, djeca, ok, ajmo reći nekakvi ono muškarci koji su apostoli, misionari, pa oni su se žrtvovali, odlučili su, pa neka, oni herojski. Ali mi znamo priče brojnih svjedočanstava u kojima su zapravo žene, starci, mala djeca bili mučeni, zatvarani, ubijeni, bacani lavovima radi evanđelja. I ljudi zaista postavljaju pitanje zašto Bog to dopušta. Da li Bog ima mogućnost da to spriječi? Da. Da li Bog ima mogućnost da nas izbavi iz takve situacije? Vidimo kroz Bibliju da je on izvadio Daniela iz lavlje jame, jel? Da je one momke izbavio ih je iz užarene peći gdje su trebali biti spaljeni kao za vrijeme holokausta židovi koji su u pećima bili spaljivani. I on ih je izbavio. Međutim, neke nije izbavio. I onda se postavlja to pitanje, pa dobro, kako je moguće, zašto Bog tu ne intervenira? I još jedno svjedočanstvo ćemo kroz zapravo, evo ovaj tekst bi još htio pročitati pa ćemo pogledati još jedan video. Kaže, sjećate se onih koji su u zatvoru, kao da ste i sami zatvoreni s njima, onih koji su zlostavljani, kao da i sami osjećate njihove muke. Jel? Znači, zašto mi sad ovo uopće, da li ovo vrsta nekakvog mazohističkog sastanka, jel? Zašto mi, koji, ne znam, danas smo fino normalno ručali u svojim kućama, niko nas ne gnjavi, šta se mi uopće ovim bavimo? Jel' tako? Ako nećemo i onako prstom mrdnuti oko toga. Jel' to je istina? Jel' vama prolaze takve misli kroz glavu? Znači, ja razmišljam o tome, da li postoji, koja je onda motivacija, zašto? Zato što ja vjerujem da kada mi slušamo istinu, a istina podrazumijeva istinita svjedočanstva koja potvrđuju Božju riječ, da se mi učvršćujemo u vjeri. Jer ne smijemo se zavaravati. Ni jedna generacija ne bude, a da bude pošteđena od samog početka svojeg djelovanja pa do kraja progonstva. Znači, to ne postoji. Postoje samo razdoblja u kojima je puno lakše propovijati, razdoblja u kojima je puno teže. Dakle, Božja riječ nam kaže, i to ćemo još poslije čitati, da svi koji hoće živjeti pobožno u Kristu Isusu će biti progonjeni. Vidjet ćemo i o tome ćemo se baviti, zadnji put je bilo više izvještaja, da ovaj puta ćemo se baviti malo s time kako praktično to primijeniti, na koji način se to odnosi sve na nas. Evo, volio bih sada da čujemo priču iz Sudana. Prije nego što pustim, samo ću reći kratko, vi znate da je Sudan donedavno bio jedinstvena država, znači danas imamo dvije, takozvani sjeverni i južni Sudan, odnosno južni i obični Sudan. I razlika između sjevernog i južnog dijela je u tome što je u sjevernom dijelu dominantan islam, a u južnom dijelu je dominantno kršćanstvo. I nevjerojatno gadne, ružne, teške stvari su se događale u Sudanu. I unatoč tome, Sudanci kršćani
i misionari koji su dolazili u Sudan. Sad i nedavno su bila neka braća zatvarana iz Češke i tako dalje. Pisali su se peticije. Jer kogod dođe tamo, oni ga optuže da je zapravo špijun i da je došao oslabljivati zemlju. To su i komunisti radili. Uvijek su misionare zapravo optuživali da su cijeni agenti ili ne znam šta sve ne. I onda na taj način omogućavali da ih kao s razlogom zatvore. Tako da poslušajte ovu priču. Ukratko, opet zbog onih koji ne razumiju engleski i ne mogu pratiti to na sve. Ja se nadam da ćemo ovo sve uspjeti nekad staviti titl ispod i prevest. Ali do tada, znači, ovo je priča čovjeka koji je ostao anoniman. Ostao je anoniman iz razloga što i danas odlazi u ta opasna područja i širi evanđelje. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress, or persecution or famine, or nakedness or danger or sword? For decades, the minority Christians of Sudan have been tormented. Hundreds of churches have been destroyed and believers have been killed by the millions. Christians have been jailed. You can see Christians have been tortured. I lost my mother, brothers and sisters. We have lost a lot of friends. My name is not important. I suffered for Christ, and my suffering has led me to learn so many things. In this country, it's very difficult to be a Christian. When I was persecuted, I was in prison. There was no lawyer, there was no friend. There was nobody. I have to ask the difficult questions. God, where are you? Why is this happening? Face a lot of torture, suffering. Every moment they torture me, hate grow in my heart. And because I am angry, it fuels the anger in the hearts of these officers to even torture me more. Days become longer, nights become longer. But as days passed and I was beaten up, I was bleeding, I was on the floor. I said, God, if I have to suffer for you, I just don't want to die with hate. To die hating is just, it's worthless. I want to be free. I decided to pray to God to give me a miracle of love, and I don't have to live in two prisons, prison physically and in prison spiritually. He just affirmed to me that I am with you. I'm suffering with you too in prison. And with that, God opened his heart to me. I decided to choose the Jesus way, just to love them even when they don't deserve it. I begin to speak to everyone in the prison. They beat me more and they torture me more. When the evil attacked me, they faced the love of God. And when they go through the love of God, the power of the evil cools down. When we are persecuted, we still have to love those who persecute us, because it is not about us, it is about Jesus Christ. M-
many of us might say, we don't have the energy. We don't have the strength to love these people. But I would say, just like God did it for me, you can ask Him to give you the strength, to give us the miracle to love them. Čovjek koji se ovdje naziva Išmael je i dalje u propovjedanju evanđelja u području Sudana i zbog toga je ostao anoniman. On je ispričao ukratko šta se njemu dogodilo. Znači, izgubio je majku, brata, sestru, sve su mu pobili, a on sam je zbog propovjedanja bio više puta zatvaran i mučen, prebijan, znači radi toga. I kaže da ono što se u njemu dogodilo, jer on je običan, normalan čovjek kao i vi i ja, je da kako su ga tukli i mučili, da se u njemu stvarala ogromna mržnja. Mržnja prema njima, a da je Boga pitao, dobro, Bože, gdje si ti? Zašto se ovo događa? I kad je dobijao, kaže da što je on više mrzio, da je ta njegova mržnja postajala kao gorivo ovim mučiteljima, da ga još više muče i tuku. I da je onda došao do točke kad je rekao, dobro, Bože, ako ja sad trebam biti mučen i umrijeti, pa ne želim umrijeti tako što mrzim, pa to je tek apsurd. To tek nema smisla da sam radi Krista mučen, a mrzim. I još dovodim u pitanje tebe. I onda je molio Boga da mu da čudo ljubavi. Da može voljeti svoje mučitelje. I Bog je na čudesan način mu je to rekao i pokazao. I ja sam malo čitao i slušao više o tom svjedočanstvu. On kaže da ona stvar koja je njemu pomogla je kada mu je Bog objavio dvije stvari. Jedna, ja sam tu s tobom. Zajedno s tobom ja sam progonjen. Znači, nisam ja negdje pa sam tebe ostavio u toj gabuli, nego ja sam tu. I drugo, ti nisi progonjen iz osobnih razloga. Oni ne mrze tebe. Oni progone mene. To je ono što je vidljivo kod Savla i Pavla, jel' tako? Kad mu Isus kaže, Savle, Savle, zašto me progoniš? A on ne progoni Isusa, nego neke ljude. Ali on, ta ljudska mržnja prema Isusu Kristu nagoni ih da mrze i progone sve one u kojima Isus živi. I onda kada je imao to otkrivenje da zapravo je Isus taj koji je progonjen i da je on s njim u svemu tome, onda kaže da je, veli, od tad sam počeo propovijedati svakom živome u tome zatvoru. Onda su me, veli, tukli još više i mlatili, ali su se ovog puta suočili sa Božjom ljubavlju. I kada bi Božja ljubav bila moja reakcija na ono što oni čine, kaže, to bi samo ohladilo i ugasilo njihovu mržnju i mučenje. I onda, razumijemo, ali to je čudo. I nemojte tražiti u sebi i reći, ha, ja nisam takav, ja to nemam. Pa čovjek nam fino kaže da ni on nije imao. Nego da se molio Bogu za čudo. I mnogi od nas danas kažemo, a mi nemamo snage, ja, meni je to preteško, teško mi je živjeti za Krista, teško mi se odreći, i onda raznih gluposti i nekakvih stvari. Ali uvijek je isti princip. Ljudi, mi to ne možemo osim ako on učini za nas čudo. Ali ga mi trebamo željeti. Mi trebamo vjerom prihvatiti. On je vjerom molio, vjerom primio i vjerom to onda i očitovao. Amen. E, i na kraju, znači, njegova poruka je da mi jednostavno trebamo voljeti one koji nam zbog vjere čine zlo. To je kršćanstvo. I ovo je bila rečenica koju sam čuo tamo od sudanskih kršćana. Kaže, if we die, we die, but the gospel must be preached. Ako umremo, umremo, ali radosna vijest se mora propovijedati. Znači, to je takva vrsta odlučnosti i predanja da to činimo. I sad mi se možda trenutno nalazimo u jednoj situaciji u kojoj ne vidimo oko sebe progonstvo, ali tako? Ja se slažete da nemamo
Znači, imamo otvorena vrata evanđelja i onda možemo reći to je loše. Ne, to nije loše. To je dobro. I kaže Božja riječ da se trebamo moliti za to da oni koji su na višim položajima otvaraju vrata da se može propovijati evanđelje. Ali moramo biti svjesni toga da u našoj zemlji do nedavno, kad govorim do nedavno, znači do prije 20 i malo više godina, je bilo puno progonstava i većina propovjednika na novorođenih kršćana su imali problema i završavali su u zatvorima. Imali su velika protivljenja. I to ne znači da za 5, 10 ili 20 godina opet neće doći nekakva vrsta progonstva. I zato je ono zapisano u Bibliji, napisano nam je da se time oboružamo, da o tome slušamo, da naša srca ne otvrdnu, da se ne naviknemo na ovo, jer ovo neće trajati zauvijek. Ovo je vrijeme milosti i fenomenalno je da ga imamo. Ja sam sretan i zahvalan Bogu da moja djeca rastu u zemlji u kojoj se može slobodno propovijedati evanđelje, radije nego u zemlji gdje mogu biti ubijena zbog toga ona ili njihovi roditelji ili braća i sestre koje poznaju. Razumijete? Ali mi trebamo kroz te primjere, kako od biblijskih primjera, tako od danas živih svjedoka, se hrabriti, učiti i učvršćivati da onda mi vjerom možemo ustrajati unatoč protivljenjima na koja ćemo nailaziti. A nailazit ćemo sigurno, jel? I poruka koja je tamo bila rečena od svih koji su bili progonjeni od bilo koje vrste ljudi, da tako kažem, ili režima, je bila, znači, oprostite im, jer ne možeš ništa ako im ne oprostiš. Znači, to je gotovo. Onda je to ovaj drugi zatvor koji on kaže. Volite ih, a možeš voljeti te ljude samo onda kada budeš shvatio da to zlo koje ti oni čine, da to ne čine oni. Kao što je Isus rekao, oče, oprosti im, oni ne znaju šta čine. I naša borba nije protiv krvi i tijela. Znači, ti tada možeš vidjeti da čovjek koji ti je neprijatelj, ti može sutra biti prijatelj, da tvoj mučitelj može postati tvoj brat i možda će biti mučen sljedeći. Ako ga budeš volio, oprostio mu, volio ga, molio za njega i, kaže Božja riječ, znači da ih zadobijemo. Da zadobijemo za Krista, sve. Evo, to je poruka koju nam imaju za reč, koja nam ima za reč progonjena crkva. I možda bi ove poruke bile značajnije nama da smo u sred vatre, ali ja ipak mislim da je korisno da ih mi sada slušamo. Da se one negdje deponiraju i da ćemo mi od toga dugoročno imati korist. Kakve to veze ima s nama? Znači, a i svi koji hoće živjeti pobožno u Kristu Isusu, bit će progonjeni. Sad ćemo vidjeti jedan još zadnji video koje je svjedočanstvo koje sam vam htio prikazati. Riječ je o Meksiku. Znači, rekao sam vam zadnji puta da sam čuo tamo da su u Meksiku progoni. Ja sam se čudio tome jer znam da u nekakvim ozbiljnim dijelovima Meksika su bila probuđenja, puno ljudi se obratilo, veliki val Božji je bio tamo i nisam znao da bi moglo biti progona u Meksiku. I onda su nam prikazali reportažu koja govori o tome da u južnom dijelu Meksika postoje gdje su snažno ukorijenjene tradicionalne te plemenske religije, dakle još od starih Maja, da tamo imaju ljudi ozbiljne probleme kao kršćani. I sad ćemo kratko to pogledati. Ja ću opet poslije malo prokomentirati za ono što ne budemo razumjeli. Some brothers came to visit and said, "Oh, Pastor, it's so great that you're here in Chiapas. Can you help us? Because our family is in jail. Their crime is believing the gospel." In seminary, they did not prepare us to defend people in court. All I can do was pray for them. Even though the United States is Mexico's neighbor, very few people know about the persecution and religious intolerance here.
In these indigenous communities, the persecutors are the ones who have the political and economic control. They mix pagan traditions with pre-Columbian beliefs. They are the tribal leaders who have lots of money and weapons, which they use to oppress and intimidate Christians. They are Mayan Indian traditionalists in Chiapas, and they do not want to hear the word of God. They threw me in jail for being an evangelical Christian and preaching the word of God. They beat me, bludgeoned me, and almost killed me in jail. They destroyed our homes. They beat us. They hung the men on a tree, and then they poured gas over them. They almost killed us. The tribal leaders found out that we had become Christian converts, and a large group of people got together armed with guns, machetes, clubs, and anything they could find. They broke down my uncle's door, and I was inside trembling. They killed my uncle. They shot him in the head, and they beat and raped me. I overheard them saying, "She's dead, just leave her there." Then I went home to see if my dad was still alive. When I arrived home, my dad was dead, both of my parents. To hear this happening in the mountain regions of southern Mexico, I was shocked. But I could not be silent. So I went to law school. If there was any way I could help my brothers and sisters, it would be well worth it. Because having the legal tools and the ability to defend them, and to not do so would be like acting as an accomplice with the persecutors. As a lawyer, we work with governmental authorities on behalf of the victims. We need to defend the needy, the little ones, the new converts to Christianity, evangelical Christians who have no voice. I was left all alone, and I thought that I no longer had anyone here. But it made me happy that they would come to defend me. There's now a church at the place where my dad was killed, and there are many Christians there. Pastor Abdias has always been there to defend us. It has made us feel a lot better to know there's someone out there that is willing to help. Every Christian has a lot they can do in defense of the persecuted church. Not just in this region, but in every part of the world. Kratko, vjerujem da ste, jel možete pratiti? Neki ne, jel? Dobro.
ali vidit ćete lica, pa ja ću sad spojiti s pričom. Znači, u tom mjestu na jugu Meksika, Chiapas se zove, jednostavno otpor lokalnih plemenskih vođa, znači ono šef sela, je bio takav da su imali grupe ljudi koji bi se naoružali i tamo gdje bi se kršćani sastajali, tamo bi dolazili, tamo bi ih mlatili. Završavali su čak u zatvor, on je čuo za ovog čovjeka, Marijana, da je završio u zatvoru. Zašto? Zato što je kršćanin. I vidio je da nema drugog načina na kojim može on pomoći, nego je čovjek je završio teološki fakultet, on je propovjednik, jel? Ovaj, Abdias. I onda je vidio da im ne može pomoći drugčije nego išao studirati pravo, da završi pravo i da im može pomagati da ih da vodi sudske postupke, da podnosi tužbe protiv ovih koji to rade, da se to zaustavi i spriječi. I ovdje su ispričali, znači, ova djevojka Oktavija, mlada žena, ispričala, znači, da su došli u kuću gdje su se oni sastajali, da su pucali u glavu iz pištolja njenom ujaku, da su ga ubili, da su nju silovali, da su je prebili i da su je ostavili ležati jer su mislili da je mrtva. Da je poslije došla u svoju kuću, da su tamo ubili njenog tatu i njenu mamu. I to se događa u zemlji u kojoj vi to ne možete predvidjeti da je to tako. Znači, postoje zemlje za koje mi znamo da je to tako. Ali šta je to što se buni? Kakve veze ima majanska tradicija sa takvim protivljenjem protiv kršćanstva ili Krista? Znate kakve ima veze? Svaka tradicija i svaka religija mrzi Isusa Krista. Hoće li to biti kineska, majanska, slavenska? To je sve jedno. Ako se vratimo na početak priče, tko je ubio Krista? Tko je Mesiju razapeo na križ? Ko se sa mržnjom i grčem borio da on bude ubijen? Religija i tradicija. Tako da svejedno je koja je, je li to budistička, hinduska, islamska i tako da ljudi kažu progoni komunisti, progoni islam. Ne, uvijek će vam biti isto. One duhovne sile koje drže kontrolu nad nekom zemljom, kada evanđelje počne dolaziti i oslobađati ljude i spašavati, oni će se boriti i buniti protiv toga. I vratit ću se na ono što sam prošli puta vam malo najavio, a to je kakve sve vrste mogu biti progonstva. Znači, mogu biti ovako radikalne, a to su muke i ubijanje. Znači, da neko fizički dolazi, upada u kuće, na sastanke, puca, kolje, tuče, muči, pali. Govorili su tamo, evo, ona je pričala, ova jedna žena, veli, uzeli bi muškarce, objesili bi ih na drvo, polili benzinom i zapalili. To je kao prije 2000 godina. To je toliko barbarski da se ti čudiš. Pa je li to moguće da se događa u gradu u kojem poslije odeš tamo kod načelnika općine i pitaš ga nešto? I imaju svi struju i grijanje. Jel me razumijete šta hoću reći? Kako je moguće da se događaju takve stvari? Zato što je isti stari đavo, taj koji mrzi Isusa Krista i kaže tamo da je on onda, kada njemu nije mogao ništa, da je onda otišao progoniti one koji ga slijede. To je simbolički rečeno u Otkrivenju. Znači, drugi način je te zabrane i zatvori, znači na neki način ne ubijanje, ali sve osim toga. To je bilo prilično u komunizmu tako. Znači, možemo čitati ima odlična knjiga o tome, probajte nabaviti, mislim da mi više nemamo u Rumunjskoj šta se događalo, zove se Mučeni za Krista. O jednom bratu našem koji je Židov i kršćanin, koji je vodio tamo crkvu i koji je bio prošao strahote. Znači, osim toga postoje mogućnosti da se medijski progoni, da se kroz financijske kazne, zamislite recimo kada bi se donio propis da ko dođe ovdje na sastanak subotom, da ako ga se zatekne, kada dođe inspekcija, da mora platiti 1000 kuna. Samo 1000 kuna, nije ono, nije pištolj na glavi i tako dalje. Koliko vas bi tu došlo? Jel me razumijete šta pričam?
Pa možda bi došao jednom, znaš, a drugi put bi krenula priča, pa dobro, možemo se mi i negdje drugdje sastajati, pa treća bi bila, pa mogu ja i kod kuće čitati Bibliju, pa četvrta bi bila, pa ne moramo mi baš čitati Bibliju kad je znamo napraviti, pa peta mogu se ja moliti u sebi, pa šesta, pa mogu ja reći da nije, a u stvari ja mislim da ja volim Boga, pa sedma, čao đaci. Jel me razumijete? To su sve načini i oblici pritiska kojima se psihološki djeluje na ljude, ili fizički ili psihološki, ali jedno i drugo ima isti cilj, a to je da ti posustaneš, odustaneš od vjere i nasljedovanja Isusa Krista. I kao što ovom čovjeku tamo koji je rekao da mu je trebalo čudo, tako bi nekom trebalo čudo ko nema možda za režije platiti da dobije 5 kazni novčanih i da na kraju mora ići u zatvor jer nema od čega platiti, ili da su mu isključili struju jer je išao na kršćanske sastanke. Ja izmišljam sada scenarije, ali to vam nisu nekakvi tako scenariji koji se ne bi mogli dogoditi. U Americi su došli, provocirali su na određenim mjestima privatne biznise koji su, recimo, jedna firma je, velika firma je restorani ili ne znam šta, dućani, nisu htjeli više sudjelovati u financiranju da se iz onog što oni daju za doprinose za zdravstveno, da se financira organizacija koja se zove Planned Parenthood, to jest planirano roditeljstvo koje je u stvari sistematsko eliminiranje i omogućavanje abortusa, poticanje i onda još uz to razotkrilo se kasnije i prodavanje organa malih beba koje su bile utrova. I onda su zbog toga imali sudske procese gdje su im nabili takve kazne da su bili pred bankrotom. I onda tu izgubi posao, ne znam koliko ljudi. To je isto vrsta progonstva, zar ne? Samo je drukčija. Ono koje vjerujem da svatko prođe, a to je šikaniranje, izrugivanje, marginaliziranje, a to je znači da ako ti budeš otvoreno bio kršćanin i ljudi oko tebe to budu znali i budu znali šta ti misliš i vjeruješ, onda će ti se sigurno dogoditi da će ti se neki ljudi izrugivati, da će te odbacivati, da će ti se tvoji bliski prijatelji ili članovi obitelji, to Isus govori o tome, on kaže, gledajte, pa ako su mene mrzili, mrzit će i vas. Ne čudite se što vas svijet mrzi. Pa mrzio je mene prije. A ako su mene progonili, pa niste vi veći od svog učitelja, ni sluga od gospodara. Ako su mene, pa i vas će. Tako da, neminovno je da ćemo imati situacije u kojima, ja mislim da ste već ih imali, gdje će vam članovi obitelji, prijatelji, suradnici na poslu, kolege i tako dalje, koji će vam se u najmanju ruku ismijavati. Ili vas izolirati na neki način i odbacivati zbog toga ko vi jeste. Naravno, ako budete šutili i ništa ne pokazivali i ničim ne davali znakove toga da ste vi se odlučili biti učenici Isusa Krista, ne ono, ja vjerujem u Boga. Vjeruju, svi vjeruju, đavo vjeruje u Boga. Razumite, ne pričamo ko vjeruje u Boga. Svak vjeruje u svog nekog Boga. Ali biti učenik Isusa Krista podrazumijeva to da ćeš imati protivljenje. U usporedbi sa ovim stvarima, ja osobno ili većina nas ovdje nije prošla nekakva teška, tako dramatična, drastična progonstva, ali znam za mnoge situacije gdje su ljudi imali prilike da, znam za situacije gdje su na krštenju, ljudi su bili na svom krštenju, pa ih se gađalo kamenjem. U Hrvatskoj, da. Gdje su ljudi upadali nam na kršćanske sastanke, prijetili da će dovesti ovakve, onakve, pucat, razbijali nam stakla, udarali muškarca, ženu. Znači, to je ništa u odnosu na ovo, ali to sam vidio i vidim da to samo može otići, za trenutak samo može otići u to da neko nekog ubije u tome. Ako se ta mržnja rasplamsa. To je stvar Božje zaštite, jel? Prijetnje i tako dalje. Odbacivanje i izrugivanje. Zašto? Zato što ovaj svijet ne voli Isusa Krista. Isus Krist je liječio ljude ovog svijeta, govorio im istinu, hranio ih, blagoslivio ih na sve način i ovaj svijet je razapeo Krista. I taj svijet smo bili mi, ali sad više nismo dio tog svijeta. Neki ljudi su bili izbacivani od svojih roditelja iz kuće radi toga. I neki su to podnijeli, neki nisu. Znači neki ljudi, ja ih znam, neki ljudi kad su došli u takve situacije su odustali. Šta to meni treba? Ali moja molitva i želja za sve vas ovdje je da ustrajete u svojoj vjeri. Da ustrajete u vjeri.
da prođete kroz sve što treba proći. Sve što je zapisano u Bibliji, sve što je dio kršćanstva, kad tad morat ćemo imati ta iskustva. Morat ćemo imati iskustvo da vidimo da neko ko nam je drag, s kim smo dijelili sve i bio nam je brat ili sestra, da taj čovjek ode od Krista. Moramo iskusiti to da te neko izda, da te iznevjeri. To sve moramo proći. To je dio kršćanskog puta. I možemo biti zahvalni Bogu da stvarno mjera koju On nama stavlja na leđa nije tako teška i velika. Jel' tako? Jel' se slažete s tim? Jesmo tog svjesni? Znači, nama kad je najteže, ipak nije usporedivo s ovim o čemu slušamo ovdje. Jel' tako? I to je Božja milost. Ali ono što vas želimo ohrabriti je da ako bi došlo to jače i to gore, nemojte misliti, jer to znači da se onda uzdamo u sebe. Ja kad razmišljam o sebi, ja si mislim, čovječe, pa mene ako zub me boli, znate, ako me nešto malo boli, ja odmah počnem kukat, nikakav sam, ne čita mi se Biblija. Ja mislim, a ne znam šta bi bilo da me neko sa užarenim klještima čupa, grize, tu. Ja bi odmah se odrekao, odmah bi rekao, samo ne, ko će to bol trpiti, tako da je. Ali ja vjerujem stvarno da postoji nadnaravno, kao, razumijete, nadnaravno, ko što nisam mogao se nanovo roditi ja sam od sebe, šta god sam tio, da onda nam Bog da, da možemo. Ja vjerujem da kad je Stjepan bio kamenovan, da on čovjeka nije boljelo. To jest možda ga je boljelo u početku i onda ga je prestalo boljeti. On je bio prenešen. Znači, njemu je lice bilo kao u anđela. On je sjao. Šta je to? Pa to je Božja milost. Idemo se mi uzdati da onaj Bog koji je nama dao da možda čudesno ozdravimo, da nam čudesno oprosti grijehe, da nam čudesno otvori oči da razumijemo istinu. Da će nam taj isti Bog pomoći kad dođemo sa teškim situacijama da možemo kroz njih proći. Nemojte računati na sebe. Jel' tako? Ja ne mogu računati u tome na sebe, nikako. Ja bi odmah sad potpisao, ako moram računati na sebe, ako ovakve stvari se događaju, ja to ne mogu. Ne mogu. Mogu ono možda da neko ima mitraljeze pa da pucaju, ja bi onda junački se zatrčao pa nek me izrešete, ali da odmah umrem. Ali to da me na tanane neko nešto muči, pili ga, odmah se predajem, odmah. Ne mogu. To ja ne mogu, bojim se toga, boli me, ne volim, vidim iglu, padnem u nesvijest. Razumijete? Znači nema herojstva, tu nema nikakvog herojstva. Jedino ako Bog čudom nešto ne učini, onda bi ja to mogao podnijeti. A mislim da nisam ništa različit od većine ljudi, razumijete? Da nije ono ljudi vole patiti. To je samo Božje čudo. I ima još jedna vrsta progonstva koju vam htio reći, odnosno suprotstavljanje i protivljenje evanđelju, o kojoj se zapravo malo priča, a ja mislim da je jako važna i da je svi prolazimo. A to je nevidljiva. Znači, brat Jun, Kinez koji je bio, ne znam, 17 godina u zatvoru, koji je bio toliko mlačen da je izgledao kao dijete prebijeno, gladno u zatvoru, da ga nisu mogli prepoznati, on kaže da je njemu gore ona vrsta progonstva i protivljenja koje je doživio kad je došao u Njemačku, nego ono u komunističkim zatvorima. Jer on je došao u Njemačku i tamo propovijedao i nakon nekog vremena, kad je pričao svjedočanstva, napisao knjigu i tako dalje, nakon nekog vremena su se pojavili kršćani, braća, koji su rekli da on to sve laže, da on to sve izmislio i da je on tu došao samo da uzme lovu. Jel možete zamisliti kako se osjeća čovjek koji tako nešto čuje o sebi? I on kaže da mu je to bilo najgore, jer to su kršćani. I on zna da su kršćani, to nisu lažni kršćani. Pravi kršćani i to pričaju. I još su uvjereni da raskrinkavaju lažnog učitelja. Strahota. Strahota. Kad si ti u svojoj sobi i suočavaš se s tim da misliš o tome. Taj pritisak, te nevidljive stvari, to je način na koji neprijatelj nas pokušava obeshrabriti i odvojiti od toga da kaže, ako umremo, umremo, ali evanđelje se mora propovijati. I to je ta misao. Znači, nekako kad razmišljam o sebi i o svemu iza i ispred i tako dalje, pa jedino što vidim da je vrijedno i što ima smisla je da služim Isusu Kristu, ljudi moji. Znači, šta ja znam? Vas nikog nije bilo kad sam ja se obratio i možda vas sutra nikog neće ni biti. Jedino će mi on uvijek biti. I tada kad sam se obratio i prije 10 godina i prije 5 i sad i za 10 i za 5 i u vijeke vjekova. Prema tome ja se moram njega držati.
Ja ne znam što će ko meni sutra reći, ko, kako će se prema meni ponašati, kako ću ja prema vama ili tako dalje, ko će komu je povrijediti, ko će... Ali ljudi, držite se Isusa Krista i ustrajte u tome. To je taj odnos. On je ono najdublje biće ušao naše i on unutra stanuje. Mi s njim imamo taj intimni odnos nego što mogu muškarac i žena imati. Mi smo u duhu sjedinjeni, ne u tijelu, u duhu. Znači, u najdubljem dijelu svoga srca mi smo s njim spojeni. I to nam niko ne može uzeti. Ali na to nas se napada. Znači, sumnje, obeshrabrenja, zamor, dosada, rutina. Sve su to načini na koje neprijatelj također pokušava nas zaustaviti da odustanemo od toga. Jedna jedina stvar je samo važna u ovome. Ne odustati. Ne odustati. Nikada ne odustati. On će nas uvijek vraćati natrag. I kroz grijehe će nas uvjeravati kako je i uspio. Znate, mi napravimo dva koraka naprijed. I osvojimo neko područje i sretni smo i kažemo, Bože, ti si mi učinio neko dobro. Recimo, neko, ne znam, nije imao posla i Bog mu da posao. Ili nije imao ženu, Bog mu da ženu. Nije imao dijete, Bog mu da dijete. Nije, nešto. I onda osjećaš se tako zahvalan. Ja nema tog što ja ne bi zapravio za Boga. Za 5 dana Bog te pita neku sitnicu, ti ne samo da to nećeš napraviti, nek se vratiš još 2 koraka natrag tamo gdje si bio prije nego što ti je to dao. I on ti dođe žao i kaže, bilo bi najbolje da odustaneš odmah. Pa vidiš ko je, ti si džubrio čovjek. Šta ćeš ti? Pa kako ćeš ti ići za Isusom? A još da ti nešto služiš neko, ili da ti nekome nešto pričaš o Bogu. Okani se čorava posla. Što prije odustaneš lijepo, prestani mučiti sebe i druge. Nisi ti za to. Pa jednostavno vidiš da ti si takve i naravi, da ti jednostavno nisi za kršćanstvo. Ti si loš. Odustani. Ali to vam je isto kao i ovi što muče u zatvorima. To je ista stvar. Samo tamo stavi pištolj i kaže odustani, odustani. A ovdje te kroz tromost, kroz inerciju, pa postanu, kaže, postanu naši udovi, postanu kao mlitavi. Jel tako? Znate šta znači biti mlitav? Mlitav, mlitav. E, možeš duhovno postati mlitav. I kad si mlitav, onda ne možeš se kretati. Znaš ono kad ležiš u krevetu pa si mlitav, pa onda teško se ustati iz kreveta. Zdrav čovjek, imaš 30 godina, 40, trebaš se ustati iz kreveta, ti si ne... Mlitav, ne možeš. A zamisli duhovno mlitav. Trebaš se podići, otvoriti usta, dat Bogu slavu, pomolit se, uzeti njegovu riječ, otići nekome poslužiti. Ne možeš, mlitav. Ali ima rješenje i za to. Idemo pogledati, stvarno nam daje Božja riječ, rješenje i za to. Zato i mi, okruženi tolikim oblakom svjedoka, odložimo svaki teret i grijeh koji lako zavodi. Jel imaš grijeh koji te lako zavodi? Jel imaš terete kojima si opterećen? Te postojano trčimo na utakmici koja nam je određena. Znači, ovdje kaže da koji je to oblak svjedoka? Pa to su svi ovi ljudi. Razumijete? To je taj Marijano, Oktavija, Išmael, to su oni, to je taj oblak svjedoka. Gledaj šta oni prolaze. I budući da imamo taj oblak svjedoka već 2000 godina, budući da imamo sve one koji su već završili svoju trku, budući da imamo, jel me razumijete šta hoću reći? Pa gledaj koliki broj ljudi svjedoči za Krista. Okruženi smo svime time. Ne vodimo mi neke svoje solo bitke. Nismo mi u nekakvim izoliranim situacijama kojima niko drugi nije i ne može nas razumjeti. Pa ljudi moji, pa drugi ljudi su to prošli. I savladali su. Pobjedili su. Danas su pobjednici. Amen. I kaže ovdje, zato i mi okruženi tolikim oblakom svjedoka. Odložimo svaki teret i grijeh koji nas lako zavodi. Suprotstavi se tome što te zavodi. Odbaci taj teret. Predaj ga na Krista. Idemo dalje. Kaže, uprimo pogled u začetnika i dovršitelja vjere. Isusa, koji umjesto zbog, to ću vam pojasniti malo kasnije, radosti što je stajala pred njim podnese križ, prezrevši sramotu, te sjedi s desna prijestolja Božega. Doista pomno promotrite njega koji podnese toliko protivljenje grešnika protiv sebe da premoreni ne klonete duhom. Znači, šta nam ovdje sad želi reći? Da kad si mlitav, kad si klonuo, kad ti se ne da, kada nemaš snage, kada u sebi nemaš vjere, ni osjećaja, ni ljubavi, ni zanosa, ni ushićenja, a to je često, jel tako? Da onda rješenje nije da onda pogledaš na sebe i kažeš pih. Jer to je jedino što možeš reći. Nego da ne gledaš na sebe. Nego da gledaš i to ne da pogledaš, nego da upreš pogled u koga?
u Isusa Krista. U onoga koji je začeo, on ju je posijao, začeo, rodio i sve našu vjeru. Znači, on ju je započeo, on je taj prvi kršćanin. On je začeo i on je završio. I onda kaže, on koji, i ta riječ, ja sam gledao neki prijevodi prevode, koji umjesto radosti podnese križ, i onda neki ispravljaju pa kažu, ne, ispravno je zbog radosti podnese križ. I gledao sam danas taj, da vidim u čemu je stvar, zašto toliki prijevodi prevode jedno, prevode drugo, jer različito je, zar ne? Različito je zbog radosti koja me čeka, nije mi teško podnijeti nešto teško, jel tako? I umjesto radosti koju mogu primiti, ja ću se opredijeliti za muku zato da vas spasim. Znači, jedno i drugo ima jedan smisao. I znate šta, ta grčka riječ se može prevesti i umjesto i zbog. Tako da, to je stvar opredjeljenja prevoditelja. Ali ajmo mi uzeti oba značenja, pa vidjeti ovo. Ako je prvo, ako je umjesto, zamisli šta je naš gospodin učinio. Ali to je i učinio, bez obzira je li to točan ili netočan prijevod. On je umjesto radosti koju ima u nebu, on je umjesto blagostanja, savršenstva, klanjanja anđela, izabrao da bude pljuvan na križu, zato da bi mi primili spasenje. Aleluja! I drugo, on je zbog radosti koja ga čeka nakon uskrsnuća, kada otkupi ljudski rod, kada kaže savršeno je, gotovo je, uskrsnuo sam, riješeno je, on je zbog toga imao snage proći kroz tu dolinu smrti, platiti punu cijenu i na kraju doći do kraja. Jer je znao da ga čeka nagrada, kruna, a to smo mi. Svi spašeni. On koji nije imao žene i nije imao djeteta, dobio je tolike sinove i kćeri i potomstvo koje danas ima iz svih naroda, plemena, puka i jezika. Aleluja! Znači, ako mi njega gledamo, ako upremo svoj pogled u njega, onda ćemo se mi oboružati vjerom, ljudi. I ja znam da ovo nije ništa novo. Ali isto tako, vidim da sam sam klonuo i vidim da mnogi od vas se umarate, klonete i odustajete zato što ne upirete pogled. I kad god malo upirete pogled, onda vam se događa obnova. Je li istina? Evo, jednostavna je stvar. Isusom smo krenuli, s Isusom idemo dalje, u njemu uvijek čvrsto ukorijenjeni, učvršćivani, na njemu uvijek naziđivani kao na temelju, to je jedini izlaz. Da premoreni ne klonete duhom. Od čega smo mi premoreni? Gledajte, umorni su i ljudi koji nisu kršćani, jel tako? Idu na posao i vrate se kući s posla, jesu umorni? Jesu. Umorni su od života. Umorni su od loših vijesti na dnevniku, portalima i novinama. Jel istina? Umorni su od iscrpljivanja što ih njihova djeca gnjave. Umorni su od toga što svi od njih nešto očekuju. Umorni su od toga, umorni su od sebe. Sami sebi su više idu na živce. A još ne poznaju Boga. Jel to istina? Ali to je istina. A? Ali to je istina. Ljudi su umorni, a nemaju protivljenja od đavola. Oni su već zarobljeni. A sad ti to radiš sve isto. Majka si ili otac. Kuhaš, pereš, pospremaš, ideš, mijenjaš, servis radiš na autu, ideš na posao, plaćaš te režije, hodaš vamo, namo, dovučeš se na ovaj sastanak. Jel tako? To sve umora. I još, imaš svog osobnog demona ili više njih koji su zaduženi za to da kad ti kreneš prema toj Bibliji da on svaki put podmetne mobitel ili te neko nazove, ili te neko zazove, ili se nešto dogodi, ili vama ne bi li ti došao do nje. I ti ideš prema toj molitvi, i ti ideš prema toj Bibliji, i ti hodaš, ali kao kroz vodu, ti hodaš, ti krećeš prema njoj, a on te ovako zaustavlja. Ove bar niko ne zaustavlja jer oni ni ne idu tamo. A kad ti trebaš doći na ovaj sastanak ovdje, onda se cijeli pakao diže, ne bi li ti rekao nekog, a šta ćeš ta? Pa onda se s tobom pokuša sprijateljiti, pa šta ćeš jadan tamo? Pa znam ja, pa ti lijepo se ti odmori. Najvažnije ti je, nije ti najvažnije po noći spavati, nego ova dva sata, subotom od 6 do 8. Ta će se tvoja duša sva oporaviti, ta će tebi biti dobro. Lijepo se odmori, umjesto toga napravi nešto. Pogledaj film, pročitaj neke novine da se fino osvježiš. Jel' tako? I to mi ne vidimo vragove sa rogovima koji nama dolaze i to govore. Ali to se stalno događa. Mi stalno imamo, trebam se ići vidjeti s nekim, trebam se moliti za nekoga, trebam u krajnjoj liniji doći tu i propovijati evanđelje. Čovječe, ko da treba morati kopati.
Zašto je to tako? Pa onda ok, propovjedaš, pa nekako i probiješ se i dođeš. Ali znaš šta? Ali on ti on kaže ovako, a je, ali i sljedeći pijan, i sljedeći, i tako u nedogled. Pa zar misliš da možeš to izdržati? Pa odustani odmah. Pa šta će se mučiti? Jel razumijete? Šta će se mučiti? Ali mi ih ne vidimo. Jel razumijete? I zato Jun kaže da mu je lakše kad vidi onoga tamo komunističkog stražara da ga pendrekom tuče, jer on zna, aha, on me pendrekom tuče, to je to. Ja trpim, ali to je to. Ali ovo je tuče te pendrekom, ti ne vidiš. Razumiješ? Duša plava, a nema udaraca. Umoran, a spavao do 10, tek digao se, nije ništa radio. Umoran, uvijek umoran. Umoran, od čega si, od umora sam umoran. Umoran, ne mogu više ništa. Ne mogu više ništa. Nisam ni za penziju. Imaš 28 godina, ili 36, ili 47. Od čeg si umoran, čovječe? Od čeg si umoran? Od vraga, eto. Od vraga i od svijeta si umoran. Neki se zaposle, rade tek 10 dana, pa su umorni. Jel razumijete? Već je, kad će penzija? Nema kraja tome, ljudi moji. Nema kraja. Pitam, jesam ja umoran? Isto koji ti, sve isto. Zašto ja ovo, vi se smijete, zašto ja ovo sve znam? Pa ne idem ja po vašoj kući pa slušam šta vama đavo govori. Meni govori. To ja sve iz vlastitog iskustva govorim. Ali točno pogađam što i tebi govori. Znate zašto? Pa to nije ništa novo. To nije ništa novo. To je već 2000 godina tako. Kužite? Isto je. Sve isto. Ta još se do krvi ne odupreste u borbi protiv grijeha. Pa zar ste zaboravili opomenu koju vam je kao sinovima upravljena? Sine moj, ne omalovažavaj stege gospodnje i ne kloni kad te on ukori. Jer koga gospodin ljubi, onoga i stegom odgaja. Šiba šina sina koga voli. Poradi vašeg odgajanja trpite. Možemo ovo zajedno reći. Poradi našeg odgajanja trpimo. Možeš nekome reći do sebe, malo, pomozite mi propovijati. Poradi svog odgoja trpiš to što trpiš. Bog te odgaja kroz to. Bog te odgaja. I mene i tebe. Jel znamo šta je to stega? Ko voli stegu? Ajmo, dignite ruke svi koji volimo stegu. Ja i Srđana. Čuješ? Ja i Srđana ako je sprovodimo. Ako uspostavljamo ste. Šta je stega, ljudi? Ili disciplina? Šta je to? Šta je u našem odgoju stega? A zar nije stega kada nam se nešto uskraćuje ili kada nešto nas se prinudi, a mi to zapravo ne bi htjeli? Je li istina to? Razumijete? Znači, Bog nas ne odgaja na ovaj način. Neki ljudi bi htjeli da ih Bog odgaja na ovaj način. Sve što ti želiš, to čini, a što ti se ne da, nemoj. Je li super to odgoj? Zamisli da to uvedeš u vrtić, u školu, u obitelj, odgoj svoje djece, na poslu. Da ja dođem radnicima i kažem, sve što vam se danas da napraviti, to napravite, što vam se ne da, nemojte. Imamo u 12 tonu raspravu da se kome ide, nikome, ko šiša stranke. Doće druge. Da će Bog. Jel? E, ali nema, ne postoji takvo kršćanstvo. Zato što kaže da oni kršćani koji su odgajani bez stege, da nisu ni djeca. Da nisu djeca Božja, nego kopilad kaže. Znači, Bog nas voli i zbog toga nas odgaja i neke stvari trpimo zato što nas želi odgojiti. Želi nas odgojiti u našem karakteru. Prije ovog sastanka sam pričao s jednim bratom, pa kaže kako mu je na ovom poslu bolje nego na onom. Prije. Pa pričamo o tome, ali onda zašto se ovo događa od prije? Pa zato što nas Bog kroz to odgaja. Ne bi bili zadovoljni, razumijete? Kad bi imali dobro plaćen posao, koji je užasno zanimljiv i u kojem ne moramo ništa raditi. Nema radno vrijeme, ne moraš ništa. E, i onda kad dođeš pa negdje ti neko kaže, vidiš, evo, ovdje ti je dnevnica 180 kuna, na suncu cijeli dan sa krampom lupaj da se cesta ono pripremi. Pa to radiš jedno 10 sati dnevno, pa jedno mjesec dana, poslije neko veli, bi li ti možda radio na pumpi benzinskoj da točiš? A bi, odmah bi, nema problema, odličan posao.
probaš gore pa vidiš bolje. Pa onda, ali Bog će dati bolje i Bog će nam pomoći i Bog će nas blagosloviti, ali to sve vjerujem. I ne da vjerujem, nego doživljavam. Doživljavam. Ali neće biti bez odgoja, ljudi. Neće biti bez trpljenja. Naša braća i sestre po cijelom svijetu podnose trpljenje. I mi možda ne vidimo pištolje, puške, batine, zatvore i tako dalje, ali vjerujte mi da imate zadužene za vas koji će vas maltretirati i nagovarati da ustanete od kršćanstva. Isprva se do duše čini da nijedno odgajanje nije radost, nego žalost, ali onima koji su njime uvježbani, poslije donosi plod pun mira, pravednost. Zato uspravite ruke klonule i koljena klecava, poravnite staze za noge svoje, da se hromo ne iščaši, nego što više da ozdravi. Znači, na šta nas Božja riječ poziva u Hebrejima 12. poglavlju? Kaže ovako, svi trpimo, svi smo malaksali, ali izlaz iz toga je da promatramo Isusa Krista, da se usredotočimo na njega, da vidimo koje je on protivljenje od grešnika podnio, da bi shvatili da je on već prošao za nas. A onda učvrstimo svoje ruke, učvrstimo svoje noge i ustrajno trčimo na utakmici koja nam je određena. Svjesni da sve što pretrpimo, trpimo samo radi odgoja i da je Bog tu s nama, da nas neće ostaviti, da nas voli, da je On za nas, da je On naš tata, da je On naš branitelj, da je On pobjednik. Svjesni da ono glavno je riješeno, Isus je na križu rekao da je svršeno, On je već uskrsnuo, znači smrt je već poražena, ključevi su tu, stvar je riješena, samo trebamo doći do te ciljne trake. A to nije samo ono, stisneš nos i to pa samo da izdržiš, nego bit će tu još svega. Bit će tu dobrih avantura za Božje kraljevstvo. Bit će tu još dobrih stvari. Nije naš život ono, samo trpi i pati dok ne dođe sudnji dan. Nego ima trpi, ali ima i radosti, brate mili. Razumiješ? Mi imamo, slava Bogu, imamo priliku, evo, imamo priliku, čovječe, barem jednom tjedno da se ovdje nađemo i znaš šta radimo? Pjevamo, čovječe. Pjevamo i sviramo Bogu. Pjevamo i sviramo Bogu. Svi znaju pjevati. Ne pitate se da lijepo pjevaš. Ego, pjevaj. Pjevaj. Amen.